Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Kako da se oslobodite neželjenog ljubavnika ili bračnog druga? Da li vam vaš ljubavnik, ljubavnica ili partner smeta? Da li ste došli do tačke na kojoj ste sigurni da je vaša ljubav prema njemu ili njoj potpuno umrla? Da li želite razvod, ali bez izazivanja gorčine kod svog bračnog druga? Da li želite da prekinete neku vezu, ali da ne izgleda kao da je to vaša greška? Da, možete natjerati bilo kog ljubavnika, ljubavnicu ili bračnog druga da vas ostavi na miru, da vam da razvod ili bilo šta slično, i to bez ikakvih problema. Obavite bilo koji od narednih rituala koje vam donosimo i dotična osoba će vas ostaviti na miru, a da neće ni razumjeti zašto iznenada želi da se rastane od vas ili da vas ostavi, ali će to svakako učiniti. Prvi ritual koji vam donosimo je ritual sa crnom svijećom. U ponoć bilo koje srijede, kada se mjesec kreće od ponoka mladom, uzmite jednu crnu svijeću i jednu špenadlu ili iglu. Koristeći tu iglu ili špenadlu, zagrebite ime dotične osobe nekoliko puta po svijeći, i to iz raznih pravaca. Ako se radi o vašoj supruzi, onda koristite njeno djevojačko prezime. Koristeći nož, odsjecite glavu svijeće, odnosno odsjecite mjesto na kojem biste obično zapalili svijeću i poravnjajte to mjesto. Zatim zaoštrite donji dio svijeće da bi tu napravili novu glavu gdje možete zapaliti svijeću. Zapalite svijeću na prethodno donjem dijelu čvrsto je postaveći u tanjirić i ponovite 3 puta dok gledate u plamen. Spomenite ime dotične osobe. Potom, kada mrak gori, mrak pada između tebe i mene, i ti ćeš izgovorite svoju želju. Pustite svijeću da izgori do kraja. Naredno jutro zakopajte vosak koji je ostao od odgorjele svijeće u zemlju u vašoj bašti ili bilo gdje blizu vaše kuće. Ukoliko živite u stanu i imate balkonsko svijeće, onda tu. Ponovite isti ritual u četvrtak i u petak u isto doba. Sljedeći ritual koji vam donosimo je ritual sa jajetom crne kokoške. Kao što ste već sigurno primijetili, jaje crne koke često se javlja u našim ritualima. Ovo jaje ima ogromno magijsko značenje. Bilo koje kokošije jaje također može služiti za ove rituale, ali je jaje koje snese crna koka sa crnim perjem najmoćnije. Nabavite jaje crne koke, odnosno one koke koja ima potpuno crno perje. Koristeći komad uglja ili crni flumaster, ispišite ime dotične osobe 9 puta u raznim pravcima po cijelom jajetu. Odnesite to jaje do bilo koje rijeke, potoka ili neke druge tekuće vode i bacite ga u nju. Posmatrajući natrimice mjesto na kojem je jaje palo, lagano i tiho izgovorite 3 puta. Pozivam vas, duhovi rijeke, kažite ime te rijeke, potoka ili slično, da izgovorite svoju želju u pogledu dotične osobe, i to tako da spomenete i njeno ime. Naprimjer, pozivam vas, duhove rijeke, da otjerate tu i tu osobu od mene. Želim da ona ode i da me ostavi na miru. Efekti ovog rituala će se osjetiti u narednih 10 dana. Naredni ritual je ritual kose u ruci. Nabavite nekoliko pramena kose sa glave dotične osobe. Uzmite dugačak crni konac i pomoću njega zavežite 3 čvora u tim pramenovima kose. Dok budete vezali svaki od tih čvorova, spomenite ime dotične osobe po 1 put.
Stavite kosu sa čvorovima u malu, čistu bočicu i čvrsto je zatvorite. Odnesite bočicu do neke rijeke ili potoka i bacite je u vodu, a zatim kažite 3 puta. Kao što ova rijeka teče iznad tvoje glave, tako ćeš i ti pobjeći od mene. Pozivam vas, duhovi rijeke, kažite ime rijeke, da natirate, kažite ime te osobe, pa onda dodajte vašu želju, izgovorite je. Okrenite se i idite kući. Efekti kao i prethodnog rituala trebaju se osjetiti u narednih 10 dana, ukoliko ste uradili sve kako treba. Naredni ritual je ritual čeličnog praha i soli. Ovaj jednostavan ritual često dovodi do rezultata u roku od 24 sata i u tom kratkom periodu vaša želja će vjerovatno već biti ispunjena. Evo tog jednostavnog postupka. Nabavite malo čeličnog praha i pomiješajte ga sa kuhinskom soli. Stavite tu mješavinu u jednu šerpicu koju ćete staviti na šporet i pustiti mješavinu da se peče. Dok se smješa peče, pomenite ime dotične osobe 9 puta i zapovjedite joj da uradi ono što vi želite. Ponovite komandu sve dok je niste izgovorili ukupno 3 puta. Ovaj ritual možete obaviti u bilo koje doba, bilo kog dana. Rezultati su često vidljivi ukoliko uradite sve kako treba u roku od 24 sata. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.